proizvodnji mlijeka već unazad i godinu dana proizvodnja mlijeka non-stop pada, sad pogotovo pada. Očekuje se, prije možda dva mjeseca sam rekao da neće mlijeka biti 40%, sad vjerujem da neće biti možda ni 100%. Mi tražimo da se najkasnije do 31.3. donesu mjere i pravilnici za 2013. godinu za poticanje poljoprivredne proizvodnje, kako ne bi došli u situaciju da ne znamo ni šta se postiče, ni koliko se postiče. Vi znate da recesija uvijek pogađa najviše one najslabije. Nažalost, mi smo jedna relativno mala država koja je jako pogođena recesijom. Svi kantonalni budžeti čitave federacije, svi općinski budžeti i državni budžeti su jako u lošem stanju i vjerujte da vlada stalno radi i pokušava da iznađe određena sredstva.